Malik Fest, festival legendi i mitova Isra i Kvarnera, je prostor Trsatskog kaštela vratio u povijest. Mi smo svi zaljubljenici u srednji vijek, to možete vidjeti, i mi to živimo koliko god možemo. Srednji vijek je doba ne samo onih ružnih stvari koje svi znamo, nego srednji vijek je i doba kada su ljudi živjeli časno i sa nekim plemenitim duhom, sa povjerenjem u vjeru svoju, svojega kralja. Posjetitelji su uživali u čarima srednjeg vijeka, čiji su neizostavni likovi vitezovi. Je li vam vruće? Da, ali se tijelo naviknulo nakon toliko godina nošenja i treniranja da više ne marimo. Evo što se tiče samog mačevanja, koja su neka pravila i koliko je zahtjevno? Sad ovisi koji tip natjecanje. I najčešće ako se gleda povijesno, onda kad su dva viteza bili u borbi i su uvijek gledalo di je najmanje uklopljen da se njega tu ubode ili da se ga baci na pod i onda ubode, jer je realno toliko zaštite na meni da ne može mi ono, dok sam na nogama, ništa. Uz mačevanje moglo se okušati u streličarenju i bacanju koplja. Baštinimo našu srednjovjekovnu povijest Istre. Istra kao takva bila je podijeljena između krune Austrije i same Mletačke republike. Evo, ovim prikazom danas više smo se orijentirali na Mlećane, pošto su ipak bili pretendenti na ovu utvrdu i u ratu protiv Frankopana. U brojnim sadržajima uživala su i djeca. Pripremile smo radionicu vilanskih kućica. Znači, malo prije nam je padala kiša, sada nam je zasjelo sunce i odlučili smo da ćemo u buduće da će vile raditi svoje kućice na vrijeme, da se mogu sakriti kad je nevrijeme. Tako da sada izrađujemo vilanske kućice, a isto tako djeca se mogu pretvoriti u mitska bića, u zmajeve, u jednoroge. Sve su dodatno obogatili zanimljivi štandovi. Osim dječjih oružja, replika oružja, drvenih, ovdje se rade male potkovice za sreću. Naravno, tko želi sreću može staviti gore njegovo ime, tako da može okačiti ili na ključeve ili staviti u novčanike. Organizator vodenog festivala je udruga za oživljenu povijest Ordo Santi Viti, a u njemu su sudjelovale udruge iz Hrvatske, Slovenije, Italije i Mađarske.